Dobar dan, poštovani slušalci. Ovo je još jedno izdanje emisije Ogledalo duše. Ovo je prva od nekoliko emisija koju ćemo posvetiti poeziji mlade pjesnikinje iz Bijelog polja Šejle Hoti-Kajić. Šejla Hoti-Kajić rođena je 1993. godine u Bijelom polju. Osnovnu školu i gimnaziju završila je u Bijelom polju, a studije za obrazovanje učitelja pohađala je na Filozofskom fakultetu u Nikšiću. Magistrirala je na Učiteljskom fakultetu u Užicu. Svoju prvu zbirku pjesama pod nazivom Čekajući sreću objavila je 2013. godine, a godinu dana kasnije objavila je i drugu zbirku Limski refreni. Bila je finalista Ratkovićevih večeri poezije za godinu 2015. 2017. godine objavljuje svoju treću zbirku pjesama Oda ljubavi, a u pripremi je njen prvi roman. Zbirku pjesama Na Brajevom pismu objavljuje 2020. godine. Nastupala je na brojnim festivalima u Crnoj Gori. Pjesme su joj odabrane za antologije Crnogorske poetese, Tu su za zbirke pjesama Stihom govorim 4, Stihom govorim 5, Smaragdna knjiga Lima i zbornike Tomovi i Plavska kulturna jesen. Živi i radi u Podgorici. Šejla Hoti-Kajić za sebe kaže: rođena sam onog trenutka kada sam napisala prvu pjesmu. Živim u svojim knjigama, a na trenutke doletim i do Bijelog polja. Mi smo pjesnici, mnogo teški ljudi. Nekad satima posmatramo zvijezde, a nekad za trenutak obiđemo čitav univerzum. Nije nama lako ako mislite da jeste. Da bi bio pjesnik, moraš znati da pročitaš onu jednu riječ, znaćeš koju ako si jedan od nas, koja živi u svemu što te okružuje. Riječ od koje nastaje svaka pjesma. Ona riječ koja nema ni u jednom rječniku na svijetu, a koja se samo srcem može osjetiti. Mlada pjesnikinja naglašava da inspiraciju za pisanje pronalazi u svemu što je okružuje, svom ličnom i svijetu oko sebe, a da joj je uzor čuveni pjesnik Mika Antić. U nastavku emisije moći ćete da čujete desetak pjesama Šejle Hoti-Kajić. Šejla Hoti. Misao. Na trenutak propadnem u zvijezde, pa se strmoglavim u tvoje naručje. Poletim daleko od... Šejla Hoti. Proljećna pjesma. Zagrliću te vijencem najmirisnijeg cvijeća, prvim pupoljkom proljeća, behar mi dušu opi. Zagrliću te suncem, želja za tobom sve veća, doživi smiraj kada na grudi oči ti sklopim. Grlim te kišnom kapi, na mene kad te sjeća, kad radosnica suza u oku zaigra sneno, srce za tobom vapi, tražeć komadić proljeća i u bjelilu zime, tražeći oko zeleno. Grlim te dugo, grlim za postojanje zagrljenosti naše u svijetu mrgodnih ljudi. Grlim te, poljupcem rušim, gorko nedostajanje, odiše zagrljaj pjesmom, najljepše stihove budi. Košmara i doplivam do jave, iz ruku ne ispuštam snove, no držim ih previše čvrsto. Ako ih pustim, bojim se, prosuće se po tebi. Ako ih pustim, plašim se, doznaćeš sva moja pitanja na svoje odgovore. I zato ležim, ne letim, san mi na grudima zastao. Udavit ću se u jecaju čežnjivoga mi srca.
Sheila Hoti. Osudili su me. Osudili su me na doživotnu. Osudili su me bez kapi milosti. I sad, dok spavaš, razmišljam da li sam ja zaslužila da me osude na zvuke tvoga udisaja. Na umirene nemire u meni. Osudili su me, kažem, na crte tvoga lica. Osudili ne razmišljajući da ću tim crtama ispisati sve svoje pjesme. Osudili su me. Osudili su me bezdušno na jagodice tvojih prstiju. Osudili da mojim tijelom prolaze. Već duže vrijeme od mene vajaju jedan svoj svijet. Stvaraju me ni od čega da im budem nešto. Da im budem neko. Osudili su me na izlivanje ljubavi iz srčanih žila svuda po tijelu. Mislili su, neću izdržati. Umrijeću, ali nisu znali da mi je ova osuda sve na svijetu. Osudili su me na doživotnu, ne znajući da sam pisac. Ne znajući da ću sebe, tobom i svojim pjesmama osuditi na beskonačnost. Sheila Hoti. Serenada životu. Uvijek svuda koračala tiho, puteve gazila mekanom stopom. Da ne uvrijedim koji kamičak, gazila prstima mjesto galopom. U ljudima tražila ljudsko, a biću svakom ljudskosti dala i pjesme pisala i pjesmu pjevala, ljubavi pjevala, životu pjevala. Živote, tražim li za uzvrat mnogo? Ruku u ruci njegovoj samo, da ispod svoda nebeskog noću, živote, o tebi razmišljamo. Živote, živjete, ništa ne tražih. Sad tražim zame malo vremena. Osmijeh njegov od tebe prosim i crne kose koji pramenak. Bez njega buđenja više ne želim, ne prijetim ti, al smrt je svako bez njega disanje, sve što ti tražim, srca da kucaju podjednako. Sheila Hoti. Ne daj mi da zaspim. Ne daj mi da zaspim. Ledeno je veče. Pusti me da sanjam u zagrljaju tvom. Nek magija ova kroz stihove teče. U tvom srcu rimom sebi pletem dom. Ne daj da na čelu život crta bore. Osmijeh mi oboj svim bojama svijeta. Od dodira zvijezde neka se razgore, dok poglede stidno krijem poput djeteta. Zamišljaću želje dok mašta postoji, padalice zvijezde pred njima nek kleče. S javom neka san se neostvaren spoji i ne daj da zaspim, ledeno je veče. Sheila Hoti. Dive ti se, snježe. Dive ti se, snježe. Svi ti se dive, a svi zaboravljaju da si pao.
pao si tako nisko da čak i skitnice imaju čast da gaze po tebi. Dive ti se, Snježe, svi se dive tvojoj bjelini. Dive se, a gaze po tebi. Ljudsko licemjerje. I njima su duše bijele date, pa dopustiše da ih isprljaju. Dive ti se, Snježe, a jedva čekaju proljeće. Dive ti se, a kada se od tebe okliznu, proklinju te psujući i Boga i majku i sve bijelo na ovom svijetu. Hipokriti. Dive ti se, Snježe, a jedva čekaju da nestaneš. Bit ljudskosti danas je neljudskost. Jedva čekaju da nešto dođe, samo da bi otišlo. Sheila Hoti. Slutim početak. Slutim početak, ali ne onakav kakav su drugi slutili da slutim. Slutim početak novih nadanja, mašte, sanjarenja sa onim davnim početkom. To je samo početak nekog nama već poznatog novog početka, jer nama su početci jedino što slutimo. Početak za početkom. Na kraju svakog početka opet je novi početak, početniji i beskrajniji od prethodnog. Sve nekadašnje krajeve zamijeni beskrajnim početcima sa mnom. Slutim novi početak. Slutim i hiljade novih početaka sa nečim još davno započetim. Sheila Hoti. Da mi je. Da mi je. Da mi je večeras tvoja ruka meka, da kroz kosu prođe, da je mrsi sneno. Oči tvoje žudnjom mazim izdaleka, srce moje u tvom sad je zapleteno. Da mi je večeras makar da te kradom za osmijeh ugrizem, pogledom cjelivam. Mjesečina noćas ukrašena nadom, u zvijezdi sreće ime tvoje skriva. Sablazni se vjetar kroz kosti provlači. Ponoć prošla, pustoš, zaspali su svi. Da mi je sad ovdje ono što mi znači, da mi je sve tvoje i da si mi ti. Sheila Hoti. Tako želim. Tako želim da te imam, a da te želim čitavog života. Tako želim da te sanjam i maštam o tebi, iako si tu. Tako želim da ti šapućem sve najljubavnije riječi, stihove, pa čak i slatke gadosti. Tako želim da ostavim žig na tvome srcu, učinim nedodirljivim za sve osim mene. Tako želim da zauvijek hiljade nebitnih stvari pretvaraš u hiljade najbitnijih. Tako želim da zauvijek budem tvoja, da se čak i u starosti osjećam djetinjasto,
pomalo luckasto i pubertetski, šašavo, nevino, razmaženo, sasvim neuobičajeno, zaoronulo u staricu. Tako želim da te zauvijek želim. I da zauvijek budeš moja ostvareno, neostvarena želja, koju svaki put moram iznova da ostvarujem. Sheila Hoti, zbog čega ti pišem pjesme? Volimo se. Možda ćemo se voljeti decenijama. Pišem ti, možda ću ti do smrti pisati. Malo je ovaj život, zato se srce slama. To što u srcu krijem, u pjesme ne može stati. Može se tek nazirati kao zrak jutarnjeg sunca, što provlači se kroz maglu i migolji kao leptir, što izlazi iz lutke. Puno ti kažem pjesmom, više ti kažem ćutke. Pišem ti pjesme, najdraži. Ti pitaćeš me, zbog čega? Pa jednom, kad ne bude bilo ni tebe, ni mene, ni svega, kad lasti i strune krilo, možda će neko živjeti, možda će neko čitati šta se sve nama zbilo. Možda će im se svidjeti, a možda će mi i prezreti, što voljela sam te s jeseni, što čekala sam te ljeti. Znam, nijesu pjesme neke, niti vrijede toliko, koliko si mi drag. Al nek do zemlje daleke odjekne o nama glas i neka ostane trag o nama i posle nas. Sheila Hoti, ples. Uhvati me za ruke, plešimo u polu tami, igrajmo u inat mjesečini što iza oblaka bježi misleći da me je strah. Hiljade ljudi oko nas, a mi smo potpuno sami, jedno drugom dovoljni, od nas nam zastaje dah. Rastjeraj oblake šapatom, pa mjesečinu ukradi što kao punoglavac migolje ti u ruci. Počela noć da stari, a mi ko nekad mladi. Digni do zvijezda čašu, u kosu mi mjesec uvuci. Igrajmo, možda večeras igramo posljednji put. U pletenici sija mjesec ko zlato žut. Možda korake zadnje, noćas plešemo nijemo. Al ipak, ko će znati, možda tek počinjemo. Poštovani slušalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Ogledalo duše. Ovo je bila jedna od nekoliko emisija koje su posvećene poeziji bjelopoljske pjesnikinje Sheile Hoti Kajić. Do sljedeće sedmice šaljemo vam tople pozdrave.